Dame i gospodo, dragi prijatelji, sve vas pozdravljam, želim vam dobrodošlicu. Posebno bih pozdravio dobitnike ovogodišnjih nagrada i zahvalio žirijima na čelu sa predsjednicima, profesorima Ivanom Pavićem, Petrom Jakelićem i Ninom Maslom. Iskreni pozdrav fotoreporterima, novinarima, grafičarima, svim bivšim i sadašnjim zaposlenicima Slobodne. Oni su najzaslužniji što je naša Slobodna doživjela ovu, rekao bih, duboku zrelost. Još od našeg starograđanina, ministar će Nikole Dobrovića, prvog hrvatskog novinara, glavnog urednika Kraljskog Dalmatina 1806. godine, nije zabilježen slučaj da bi jedna novina trajala ovako dugo i uspješno. Dame i gospodo, poštovani laureati, drage kolegice i kolege, 77. rođendan Slobodne Dalmacije možda nije neka okrugla brojka, ali je sama po sebi lijepa. Slobodna Dalmacija je u kontinuitetu dnevni list s najduljom tradicijom u Hrvatskoj. 77 godina ljubavi, 77 godina dišpeta, onda kad srcem i dušom vjerujemo da smo u pravu. Ako vas to podsjeća na nešto iz vlastitog života, onda je to zato što je Slobodna Dalmacija u dobru i u zlu bila i ostala u svaku dalmatinsku obitelj u neraskidivoj vezi sa svojim čitateljima. Slobodna Dalmacija je kontinuitet vremena. Bila je tu od Drugog svjetskog rata, pa kroz čitav Domovinski rat. Bila je tu kad se plakalo i slavilo, a tu je i danas kad povijest pišemo online. Nikada me i ništa, čak ni korona, nije mogla otrgnuti iz zagrljaja Slobodne, Zadra i moje zakonite. Sada se pak sve to uzburkalo u ovoj ruzi na ovoj glavi. Na jednoj strani zadovoljstvo i ponos što sam radio s dragim ljudima i nezaboravnim kreativnim kolegama, a na drugoj strani sve glasniji odjek pjesme, puno njih je bivši. Bravo.